Roditeljstvo je najodgovorniji, ali najljepši posao na svijetu. I zato vam se zahvaljujemo od srca. Koliko mame i tate vole svoju djecu, reći će nam predškolaci u pjesmi Mama voli me. E, dok naši predškolaci pjevaju, pozivamo tajninog tatu, gospodina Amira, koji nam je sredio ovu maticu, da nam se ovdje približi u dobije za malicu. Hvala i njemu, tata, čao! Idemo! Može, roditelji, bravo! Brata.